Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Nezaposlene osobe koje žele pokrenuti vlastiti posao već duže vrijeme imaju mogućnost ostvarivanja poticaja za samozapošljavanje. Samo u 2019. godini prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje ovu su mjeru iskoristile 8.723 osobe, a svi oni koji u budućnosti planiraju koristiti potporu za samozapošljavanje od sada ju mogu kombinirati s drugim mjerama. Posebno se to odnosi na mjere koje se ostvaruju kroz europske projekte, pa je sada otvorena mogućnost da pojedinac za započinjanje vlastitog poslovnog pothvata ostvari čak 2 potpore. U Brodsko-posavskoj županiji primjerice moguće je ostvariti mjeru putem HZZ-a, ali i Centra za razvoj. U ovom slučaju Razvojna agencija u Brodsko-posavskoj županiji, odnosno Centar za razvoj, daje potpore ljudima koji se žele samo zaposliti da kupe neku opremu za svoje plaće i ostalo, koje su komplementarne sa potporama Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Znamo da Hrvatski zavod za zapošljavanje u ovoj godini je pokrenuo niz projekata za zapošljavanje i samozapošljavanje koji su vrijedni preko milijardu kuna i jedan od bitnijih je također za samozapošljavanje gdje se na području općina koje su na neki način siromašnije može dobiti do 100.000 kuna potpore za samozapošljavanje, plus ovo što daju razvojne agencije ovdje oko 50.000 kuna, znači sa jedno 150.000 kuna stvarno se može pokrenuti posao koji može biti dugoročno održiv. U prometu crne brojke u posljednjih tjedan dana. U 2 teške prometne nesreće na autocesti 1 je osoba poginula, a 2 su teško ozlijeđene u 2 sudara u kojima su u oba slučaja sudjelovali osobni i teretni automobil. Nadzorom vozača u prometu utvrđeno je više od 300 različitih vrsta prekršaja. Najčešće su to i dalje prebrza vožnja. Zabilježeno je 120 slučajeva nepropisnih brzina, 48 prekršaja nekorištenja sigurnosnog pojasa, 11 upravljanja vozilom pod utjecajem alkohola i 9 korištenja mobitela za vrijeme vožnje. Što se tiče najveće nepropisne brzine izvan naselja je brzina od 192 km/h koja je utvrđena 25. veljače u 23 sata i 10 minuta, a u naselju radi se o Starom Slatniku, utvrđena je nepropisna brzina 27. veljače u 16 sati i 35 minuta, 28-godišnjak je vozio 110 km/h. Razne vrste alergija, posebno na ambroziju, poremećaj rada štitnjače, sve su to dijagnoze koje su sve češće iz godine u godinu. Uz uzroke u okolišu, razloge za takve dijagnoze treba tražiti u sve užurbanijem i stresnijem stilu života. O bolestima štitnjače razgovaralo se sinoć u gradskoj knjižnici, a predavanje je održala profesorica Blaženka Miškić, a u organizaciji Zajednica žena HDZ-a Katarina Zrinski. Uglavnom se sve bolesti štitnjače liječe, čak i 3 vrste karcinoma koje postoje su izlječive, što operacijom, što zračenjem. Znači, unatoč tome što je jako popularno i što su uglavnom ljudi ustrašeni od bolesti štitnjače, bolest se danas u svim oblicima dobro liječi, čak i u stanjima trudnoće i u stanjima teških hipertireoza, jer danas postoji puno kompleksnija i bolja terapija nego prije 50 godina. Znači, zapravo smo u puno boljoj poziciji sada nego prije puno godina. Imamo vrsne operatere, imamo odličnu tehniku, imamo dobru nuklearnu medicinu, imamo odlično liječenje tumora, tako da zapravo ja bih rekla da smo na nekom relativno dobrom terenu. U odbojkaškoj Superligi odigran je prvi dio natjecanja, odnosno 10 klubova odigrali su dvokružno 18 kola. Prije utakmice posljednjeg kola odbojkaši Marsonije znali su da će u drugom dijelu sezone igrati u Ligi za ostanak. Stoga je protiv vodeće Rijeke trebalo odraditi formalnost. Na kraju su gosti iz Kvarnera lako s 3:0 došli do očekivane pobjede. Svi elementi u igri domaćih bili su solidni, od servisa, prijema i igre u polju. Međutim, kako je s druge strane mreže bila najbolja momčad u ligi, onda sva ta igra Brođana nije bila dovoljna za bolji rezultat. Rijeka radi svoj posao što smo mi očekivali. Kroz tjedan smo razgovarali da nastojimo pružiti što bolji otpor, da ovu utakmicu iskoristimo, da se što bolje priredimo za Zadar, da nastojimo nadomjestiti nedostatak Josipa. Andrej je igrao na njegovoj poziciji. Mislim da je on to za danas protiv ovakvog protivnika dosta solidno odradio i mislim ako Josip ne bude spreman do igravanja da bi Andrej mogao to potpuno i kvalitetno obaviti tu zadaću.
Do kraja dana očekuje nas umjereno i pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Puhat umjeren mjestimice jak jugozapadni i južni vjetar uz najvišu dnevnu temperaturu od 12 do 16 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.